Jedna priča kaže da je Bog, kada je stvorio svijet, bio toliko ushićen i toliko sretan zbog svega što je napravio, ali znate kako, svaki kreativac želi čuti još neko mišljenje, jel? Pa je on gledao koga tu ima po cijelom tom svijetu što je napravio, jel? Pčele. Napravio pčele da mogu obići sve cvijeće na svijetu i da mogu to oprašiti. I on je pozvao pčele i pitao ih je da oblete zbilja cijeli svijet i da mu daju mišljenje kako je on to napravio. I pčele su obletile i vratile se i rekle su: ovo je fantastično, ovo je nešto prekrasno, pa ovo je toliko cvijeća, toliko mirisa, toliko plodova opojnih, sve nešto prekrasno, jel? I onda je Bog tražio i drugo mišljenje, jel, kao svaki profesionalac, i pitao je muhe. Muha ima isto po cijelom svijetu i muhe su se vratile nakon što su obletile i rekle su: jo, kako je ovo super svijet, toliko truleži, toliko smradova, toliko užasa, jel? Znači, ista tema, dva različita insekta. Kako je to moguće? Pa postoje ljudi koji su kao pčele, postoje ljudi koji su kao muhe. I vi ih znate. I na nama je da biramo s kime ćemo se družiti. Svaka čast svima, svako ima što voli, jel? Ali vaš mentalni sklop je nešto što upravlja vašim životom. Znači, tvoja sudbina doslovno ovisi od toga o čemu ti razmišljaš danas i s kime se ti družiš. Mi smo prosjek 5 osoba s kojima se družimo. Pa da li želiš da te osobe budu one koje su progresivne, koje te vode? Kaže, ti bi trebao uvijek biti najslabija karika u tom krugu od 5 ljudi u prosjeku. Zašto? Pa zato što ovi koji su uspješniji od tebe u svemu, okruži se ljudima, ono, jednostavno, kakav ti život želiš živjeti, kakav ti želiš biti. Njih slušaj, njihove savjete. To je tvoj krug onih koji želiš da te vode do tvog uspjeha, do života koji ti želiš živjeti za tebe. Vjerujem u tebe i znam da ti to možeš.